Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas radim jedan iznimno jednostavan i jeftin ručak, a to je fini složenac od riže s krumpirom. Pravi se vrlo jednostavno, namirnice za njega uvijek imamo pri ruci, a možete ga poslužiti samostalno ili uz neko meso. Za ovo jelo trebamo 800 g krumpira kojeg ću prvo oguliti, pa oprati, te narezati na kolutove oko 3 mm debljine. Narezani krumpir stavljamo u posudu s vodom i ostavljamo sa strane. Očistit ćemo i jedan veliki crveni luk kojeg ćemo zatim narezati na sitne kockice. U posudu na štednjak usipamo ulje da pokrije dno i ostavljamo da se zagrije. Ja ovaj puta koristim maslinovo ulje, no možete uzeti i neko drugo. U zagrijano ulje dodajemo narezani luk i dinstamo ga uz miješanje da postane staklast. Zatim ćemo ubaciti 240 g riže i kratko uz miješanje također sve prodinstati. Nakon toga sipamo 3 dl paradajz sosa i 6 dl vode. Dodajem i 1 žlicu slatke mljevene crvene paprike, pa ću sve promiješati. Ostavljamo da se kuha oko 5 minuta. Nakon toga mičemo s vatre, te ću još sve posoliti prema ukusu, kao i popapriti. Imajte u vidu da smjesa mora biti baš ovako tekuća kao što je meni. Na ulje ću protvan veličine 17 x 26 cm. Po dnu ćemo poslagati veći dio narezanog krumpira te ga posoliti i popapriti. Po krumpiru ćemo isipati smjesu riže te je poravnati. Zatim ćemo po vrhu opet poslagati krumpir, ali ovaj puta manje gusto. Ponovo ćemo sve posoliti i popapriti. Pečemo u zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva 45 minuta. Kad je pečeno, sve ćemo narezati dok je još vruće i ukrasiti peršinom. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!